Portal Paulus je prvi portal u Republici Srbiji koji na cjeloviti način predstavlja katoličku vjeru i donosi informacije o katoličkoj crkvi na jednome mjestu. Cilj mu je predstaviti što više sadržaja i života katoličke crkve u Srbiji, ali i vrijednosti sveopće crkve. Paulus je dakle informativno-formativno karaktera portal koji je jedinstven u Srbiji iz razloga što ti sadržaj koje dakle nudi portal Paulus ne možemo naći nigdje tu. Srbiji. Dakle, u Hrvatskoj postoje, ali u Srbiji, nažalost, ne postoje. I iz tog razloga smo, dakle, Beogradska nadbiskupija je odlučila pokrenuti jedan portal koji bi educirao vjernike, što katolike, ali također i druge koji zanimaju ti sadržaji, a s druge strane, opet, osim te edukacije, evo same informacije što se dešava u crkvi i zato, dakle, taj imamo prvi link koji su vesti, dakle, govori o svim događanjima, vijestima iz crkve dakle, u svijetu, iz Vatikana i iz crkve u Srbiji. Tako da, evo, to portal Paulus pokušava objediniti te dvije stvarnosti. Nije karakteristika samo da mi prenosimo tekstove sa drugih portala, nego da što više dakle, imamo naših izvornih tekstova, isto tako da što više prenosimo ovoga što se dešava u Srbiji. Dakle, gdje mi živimo, gdje mi radimo, posebno iz naše nadbiskupije, ali također iz drugih biskupija. Jeli da što više imamo i dopisnika i svih tih vijesti, informacija i da onda to što više tu se nekako fokusiramo i prenosimo. Da to bude, ja bih rekao, nešto izvorno naše. Evo, za katolike a u Srbiji, ali i za one druge koje zanimaju takvi sadržaji. Beogradski nadbiskup Stanislav Hočevar otkriva nam kako je ovaj portal produžena ruka časopisa Blagovesti, te kako je on nesvakidašnji virtualni prozor u katoličku crkvu. To je toliko više potrebno unutar Beogradske nadbiskupije. Zašto? Jer naši vjernici žive na izvanrednom velikom prostoru, teritoriji. Dosta smo, zbog svima nama poznate situacije, raspršeni. I dakle, mi trebamo po svojoj savjesti i zadaći uvijek tražiti načine kako bismo bili što bolje povezani. Cjelokupan sadržaj na portalu je uglavnom na srpskom jeziku, ali dijelom i na hrvatskom. Uskoro će portal biti dostupan i na ćiriličnom pismu, a sve sa ciljem kako bi se sadržaj približio svim ljudima dobre volje u Srbiji.